Dame i gospodo, ovotjedno uhićenje vukovarsko-srijemskog župana Damira Dekanića zbog prometne nesreće i zataškavanja iste bit će upamćeno kao vrhunac manipulacije hrvatskih građana i potpune blokade pravosudnog sustava. Plenkovićeve strukture su žrtvovale trećerazrednu razinu kako bi stvorile dojam da pravosudni sustav funkcionira. Sam slučaj, međutim, upravo suprotno, dokazuje da je pravosuđe u potpunosti blokirano i pod apsolutnom kontrolom politike, a ta činjenica je ujedno i glavni razlog da Hrvatsku izbjegavaju svi relevantni investitori, što je pak opet uzročnik nedostatka radnih mjesta i lošeg standarda hrvatskih građana. Jer uhititi navedenog župana te mu odrediti istražni zatvor, kao da se navedena prometna nezgoda može ponoviti ili poništiti, jest izvan svake pameti. Ovo uhićenje je klasično paradiranje i preusmjeravanje fokusa javnosti s nepodnošljive korupcije koju predvodi Plenkovićeva vlada i njegovi pomagači. Jer uhititi nekoga zbog prometne u kojoj je bila materijalna šteta, a nije bilo ljudskih žrtava, jest pravosudni nerazmjer koji se ne primjenjuje u funkcionalnim i uređenim državama. Sljedeći primjer dokazuje da je ovo uhićenje čisti igrokaz, ali i pravni apsurd s osnovnim motivom kako velike korupcionaške afere ne bi bile rasvjetljivane. Prije 6 mjeseci dogodila se željeznička nesreća kod Novske, prilikom koje je život izgubilo 3 naših sugrađana. Točnije, 2 hrvatskih branitelja i 17-godišnji Filip Pezić. Kao što se sjećamo, putnički vlak udario u teretni vlak koji je stajao na pruzi, a do dan danas hrvatska javnost ne zna iz kojeg je razloga teretni vlak uopće stajao na pruzi. Prve vijesti su bile da su u teretnom vlaku bili prevoženi ilegalni migranti. Teretni vlak je pak u vlasništvu Ena Transporta, koji je u vlasništvu Pavla Vujnovca, osobnog Plenkovićevog tajkuna. Sam premijer Plenković se pojavio na mjestu nesreće u roku od 2 sata od kada se nesreća dogodila, a niz stručnjaka jednoglasno je potvrdilo da je dolazak premijera sa osiguranjem i drugim ministrima u tako rano doba na mjesto nesreće bilo otvoreno ometanje prikupljanja dokaza. Nakon navedene željezničke nesreće u Grčkoj, odnosno nakon nedavne željezničke nesreće u Grčkoj, razlog nesreće utvrđen je u roku samo 1 dana. Prije nešto više od 1 godinu dana bila je željeznička nesreća u Bavarskoj. I uzrok i razlog nesreće utvrđen je nakon 7 dana. Zašto dakle ni nakon 6 mjeseci nije utvrđen razlog nesreće kod Novske? Potpuno je jasno da DORH, očigledno po nalogu predsjednika vlade Plenkovića, onemogućuje istragu kako bi štitio tajkuna Vujnovca. Ako je vukovarski župan uhićen zbog trgovanja utjecaja u prometnoj nesreći bez ljudskih žrtava, kako ćemo onda nazvati trgovanje utjecaja u slučaju opisane željezničke nesreće gdje je stradalo 3 ljudi? Međutim, još je jedno ključno pitanje koje kaže tko je utjecao i trgovao utjecajem u pitanju afere INA. Vukovarski župan bio je i jest nadređen plinari Istočne Slavonije, tvrtke preko koje se odvodio i odvio kriminal težak 1 milijardu kuna u slučaju INA. Tko je trgovao utjecajem da župan nije istraživan zbog tog kriminala? I isto tako ključno pitanje, je li župan Dekanić sada uhićen kako bi ga ušutkali, jer bi možda progovorio o aferi u INI? Upravo su ovo pitanja koja bi i najnesposobniji istražitelji svake uređene države utvrđivali. Ali Plenkovićev DORH ne zanima ni istina, ni rasvjetljavanje činjenica. DORH skriva kriminal i vuče za nos cjelokupnu hrvatsku javnost, te služi političkim i društvenim moćnicima, što pak automatski znači obespravljivanje hrvatskih građana. Do koje razine seže razgradnja hrvatske države, a što automatski predstavlja nanošenje štete svim hrvatskim građanima, upravo vidimo na organizacijskom stanju državnog odvjetništva. Ovih dana je objavljeno da DORH ne može naći nove zaposlenike, jer, kako to kontrolirani mediji u Hrvatskoj tumače, nitko se ne prijavljuje za rad u DORH-u. Istina je pak da je politička vlast sa sadašnjim i bivšim vodstvom DORH-a tu instituciju u potpunosti deformirala i za sve ljude koji imaju alternativni izbor DORH učinio profesionalno neprihvatljivim i ljudski potpuno nepodnošljivim. To mi govore i ljudi iz sustava. Kažu da je atmosfera u DORH-u profesionalno i moralno deformirana, da se kriminal i kriminalne aktivnosti otvoreno štite, a zlouporaba ovlasti i kršenje zakona su svakodnevica. Svatko tko ima i minimum ljudskog dostojanstva ne želi sudjelovati u otvorenim kršenjima zakona, u skrivanju dokaza ili pravosudnom montiranju protiv nevinih.
Isto tako, plaće su u sustavu DORH-a neprihvatljivo niske, a što jest nedvojbeni dokaz da je Plenkovićevom sustavu od strateške važnosti da ima nesposobne i neorganizirane državne odvjetnike. Jer kada bi DORH bio organiziran, dobro plaćen i profesionalno ustrojen, Plenković ne bi bio predsjednik vlade. Ali bi zato hrvatski građani imali viši standard, više plaće i niže cijene. Procesuirati kazneno djelo trgovanja utjecajem zbog prometne nezgode, a ne procesuirati trgovanje utjecajem, na primjer, u aferama SMS, Borg, Fortanove, HEPA ili PPD-a, jest vrijeđanje zdravog razuma hrvatskih građana. Svatko si postavlja pitanje zašto trgovci utjecajem u navedenim aferama, koje su teške stotinama milijuna eura, nisu uhićeni od Plenkovića, Martine Dalić, Zlate Hrvoj Šipek, Marka Milića do Pavla Vujnovca. Odgovora na ovo pitanje hrvatski građani nemaju, ali ga nalazimo u državama koje imaju 3 ili 4 puta veću plaću nego u Hrvatskoj. Od Njemačke, Austrije do Francuske. Jer u tim državama pravosudni sustav radi neovisno i u skladu sa zakonom. A upravo je funkcionalni pravosudni sustav preduvjet dobroga života svih građana. Pravosuđe u Hrvatskoj je svojim postupcima, kao u opisanim slučajevima, postalo predmet ismijavanja i u Hrvatskoj i u Europi. Ponovit ću i stalno ću ponavljati da bez poštivanja zakona, jednakosti pred zakonom i uređene Hrvatske neće i ne može biti uspješne Hrvatske. Dokle god politika može određivati koga se može zatvoriti, a koga se ne smije istraživati, Hrvatska se ne može smatrati pravnom državom, a građani ne mogu očekivati bolji standard i pristojan život. Zato osuđujem igrokaze i opisano uhićivanje, jer u nijednoj normalnoj državi se zbog ovakvog slučaja ne određuje istražni zatvor, već se redovno podigne optužnica i eventualno izreknu mjere, kao što su zabrana vožnje ili suspenzija policijskih službenika. Ali se zato u funkcionalnim državama istražuje i određuje istražni zatvor za stvarni i opasni kriminal, kao što je slučaj INA. Činjenica je pak da u slučaju INA nitko nije u zatvoru, a znamo i da je primjerice direktorica plinare Istočne Slavonije zbog sudjelovanja u kriminalu od 1 milijardu kuna bila u zatvoru samo 2 dana. Na ovom primjeru vidimo apsurdnost današnjih korumpiranih sudskih struktura, ili bolje reći, karikature onoga što nazivamo sudstvom u Hrvatskoj. Svatko u Hrvatskoj mora biti svjestan da opisani način funkcioniranja pravosuđa jest temeljni uzročnik svih ključnih problema današnje Hrvatske. Država u kojoj vlada radi što hoće, u kojoj su mediji otvoreno korumpirani od te vlade, a pravosuđe djeluje protivno zdravoj logici i bez ikakovih pravnih kriterija, ne može biti uspješna. Niti svojim građanima osigurati normalan i prosperitetan život. Sve navedeno obvezuje sve demokratske i domoljubne osobe u Hrvatskoj da se aktivno suprotstave današnjoj korumpiranoj vlasti koja svojim zlouporabama ugrožava same temelje Hrvatske i nanosi štetu svim hrvatskim građanima. A Plenkoviću i Hrvoj Šipek poručujem s ovog mjesta da će morati odgovarati za sve zlouporabe koje nanose nerazmjerive štete svim hrvatskim građanima.